Thompsonov koncert okupio je 500 000 ljudi, a mi smo pitali građane što oni misle o njemu. Pa Mario, što im se svidjelo, a što ne odobravaju kod Thompsona? Ivana, najveći dio ispitanih smatra da je ovo bio spektakularan događaj, ali i da gotovo 2/3 sluša Thompsona. Da je ovo bio veličanstven događaj smatra 39% Hrvata. Trećina ih misli da Thompsonov koncert veliča ustaški režim NDH uz pomoć državne vlasti i dijela crkve. Da je ovo bilo okupljanje ljubitelja Thompsonove glazbe bez velikih izgreda smatra nešto više od 22% ispitanih. Dakle, 2/3 ih ima pozitivno mišljenje o koncertu. Ostali ili nemaju stajalište ili nisu željeli odgovoriti. Oni koji su išli na koncert kao razlog broj 1 navode to što vole njegove pjesme i glazbu, zatim domoljubnu atmosferu koju on širi, te zato što su očekivali veliki spektakl. Bilo i onih koji nisu išli na koncert jer se održava u Zagrebu. A razlozi onih koji nisu išli na koncert su šaroliki. 17% ih kaže da ne voli njegove pjesme, oko 16% ne voli velika događanja zbog sigurnosti. Za 15% je bilo teško organizirati put u Zagreb, a njih 14,5% ističe da im se ne sviđa ustaštvo na njegovim koncertima. Bilo je tu i drugih razloga, od skupoće, pjesama koje smatraju da dijele ljude, do zdravstvenih razloga. Zanimljivo je vidjeti kako ispitanici opisuju Thompsona, pa ih tako 20% smatra kako je dobar glazbenik, zatim gotovo identičan postotak je onih koji misle da je iskreni domoljub. Kao branitelja ga vidi 16,5% građana, spretnog biznismena 14,5%, kao istinskog vjernika gotovo 14%, a promisliteljem ustaštva 8%. Manji dio da je Sanaderov pjevač. Oni koji slušaju Thompsonove pjesme najvećim dijelom kažu da to rade jer vole njegove pjesme i poruke, vole tu vrstu glazbe zbog ritma i stila. 18% ih smatra da je Thompson istinski domoljub, a 12% da je branitelj i glazbenik. Tek 1,5% ga sluša zato što ga zabranjuju i napadaju ljevičari. Ostali ne znaju ili ne žele odgovoriti. Hrvati koji ne slušaju Thompsonove pjesme kažu kako je razlog u tome što ne vole njegove pjesme 28%. Oko 21% kaže da im se ne sviđaju poruke nekih njegovih pjesama, a podjednako toliko smatra da diže nacionalističke tenzije. Tek 10% ga ne sluša zbog povezanosti s ustaštvom. Slijede oni koji misle da njegove pjesme dijele narod ili da prodaje lažno domoljublje. No činjenica je da Hrvati slušaju Thompsona bez obzira na sve. Prema ovom istraživanju, malo manje od 2/3 sluša njegovu glazbu, a 41% ne sluša. Među njima je najveći broj HDZ-ovih birača koji slušaju Thompsona, pa čak i gotovo 40% SDP-ovaca. Više od 70% Možemovaca ne sluša Thompsona. Gotovo svi birači Domovinskog pokreta ga slušaju, dok je taj postotak kod Mosta manji, 80%. Dakle, mnogi će prigovarati zbog ovoga i onoga, ali u konačnici većina će ipak poslušati Thompsonov repertoar. Istraživanje je provela agencija Promocija Plus za RTL u razdoblju od 7. do 10. srpnja na uzorku od 1300 punoljetnih osoba. Standardna greška uzorka je plus minus 2,7% uz razinu pouzdanosti od 95%. A sutra donosimo krodemoskop, istraživanje rejtinga političara i stranaka.